dan, evo, javljamo se sa, direktno sa Trga Bana Josipa Jelačića. Pored mene je tim koji igra Pro Evolution Soccer, dakle, koji su biti vrlo uspješni bili na dosadašnjem natjecanju i ušli su u polufinalnu fazu, dakle, i bore se za jako, jako vrijedne nagrade. Sama su Janković Brothers, a ja bih se molio, evo, prvo ću pitati starijeg brata da se malo predstavi i kaže tko je, šta je, čime se bavi, osim što igra Pro Evolution Soccer. Pa, igram sokera normalno kak si rekao i radim u vojsci, to je to. Znači ti si profesionalni vojnik? Ma ne, ajde, neko je. Yeah. Znači imamo profesionalnog vojnika, a šta radi mlađi brat Janković? Ja idem u prvi srednje, u graditeljsku školu Čakovec i igram pesu. Jel imaš pravi nogomet? Da. Ali nisi toliko uspješan? Da. Ok, ko prizna pola mu se prašta. Pitat ću vas par dojmova do dosadašnjem dijelu natjecanja. Općenito VFA natjecanja, vaši uspjesi i kako ste prošli biti do ove faze? Mislim da smo prošli, nije očekivano, ali imali smo jednu težu utakmicu protiv Lukići, a u skupini smo izgubili od Ljudoštera, bili su bolji stvarno pre utakmicu, ali naglasit ću, igrali smo s Portugalom. U redu, da li se ta taktika promijenila? S kime i braća Janković igraju u polufinalu? Da, taktika se promijenila, igramo sa Brazilom. Znači Brazil, dakle, ta kombinacija. I znači, rekli ste da već imate iskustava sa polufinalistima, jel? I to ste poraženi bili. Da, bili smo poraženi, ali ja mislim da ćemo im vratiti u finalu ako se nađemo. Pošteno, fair i korektno. Evo, zadnje pitanje, pred nama je povijesna utakmica hrvatske reprezentacije. Jedan analiza, odnosno predviđanje. 3-1 Hrvatska. Kaj ti kažeš? Ja sam uvijek skeptičan, ja mislim da Bojan. Dakle, 3-1, 1-1, sve skupa, ja moram reći 2-1. Hvala vam lijepo, Jankovići.